Bit je da omogućimo rast plaća, pogotovo onima koji imaju najmanje plaće u Hrvatskoj, to je broj jedan. Dva, dakle, još jednom otklanjam sve te teze koje ne znam ko i kako plasira u javnom prostoru o tome da se nešto oduzima jedinicama lokalne samouprave, osobito da se oduzima velikim gradovima, dakle, to je neka teza koja je izmišljena, pa onda se neki ljudi toliko ponavljaju da jedan dio građana možda misli da je to istina. Dakle, to je neistina, mi ćemo ukinuti prirez, to je točno, ali ćemo ostaviti mogućnost da porez na dohodak bude povećan za onoliko koliko je eventualno prije bio prirez. Dakle, da podsjetimo, imamo dvije stope poreza na dohodak koje građani plaćaju, niža stopa je 20%, viša stopa je 30%, to su ovi koji imaju skoro 4000 eura plaću. Primjerice u nekoj općini gdje je prirez 10% maksimalno, iako postoji, podsjećam, samo 305 gradova i općina imaju prirez, dakle nisu sve jedinice lokalne samouprave već sada iskoristile tu mogućnost u okviru svoje porezne autonomije da uopće donesu odluke kako bi ubirale prirez od svojih građana, dakle to je porez na njihov dohodak, na njihove plaće, ako je negdje bio porez na dohodak 20%. I na to je recimo išla maksimalna stopa poreza na prirez od 10%. Onda je to 20% plus 10% na tih 20%, to je bilo 22%. Prema tome, onaj ko želi, a čelnik je lokalne samouprave, gradonačelnik ili načelnik, ili je tu odluka predstavničkog tijela, što najčešće je slučaj, da želi imati isti volumen prihoda, onda će njima porez na dohodak umjesto 20 biti 22%. I stvar je tu riješena, mogu s tim naći što god hoće. Dakle, šta je ovdje poanta? Mi smo im delegirali ovlast da ukoliko smatraju da se im ukupan volumen prihoda toliko povećao, a vidjet ćete na prezentaciji koliko se ukupno povećao prihodna strana na razini jedinica lokalne i područne samouprave od 2017. na 18. pa do 2022. posebno od 2022. da oni sami procjene da li hoće imati manju stopu poreza na dohodak, pa na taj način ostaviti više novaca direktno u džepovima građana na njihove plaće, ili će imati veću. To je cijela poanta, dakle nikakvih oduzimanja i otimanja, zato sam i podsjetio na ovih 680 miliona eura o kojima je govorio sa gradonačelnicima velikih središta, odnosno središta hrvatskih županija, ministar Janić. Dakle, jedna tema koja je zaista na jedan zlonamjeran, iskrivljen, netočan način plasirana u eter, meni nije jasno odakle kako, jer niko od nas nikada ni u jednom trenutku nije to kazao, niti dao nas slušati. Evo. Hoće li biti ikad pozdrav? Hoće li se ostati isključivo na porezima ili će biti nekog zadiranja u mirovinski sustav? Hoće, pa to smo rekli, dakle, smanjit ćemo za određeni broj naših građana do određenog plafona primanja, ono što će oni sami uplaćivati kao doprinos, to smanjenje će im ostaviti veća primanja na plaći, a umjesto njih će država to nadomjestiti. Hoće li to biti izazov, ajde nešto reći? Neće. S obzirom na to da je, mislim, znati sami koliko je država u svim dosadašnjim proračunima morala prebacivati mirovinski sustav da bi on bio održan, a sada će se to još smanjiti. Neće, vidjet ćete podatke, dakle to isto je neizmišljena teza da mi se time ugrožava mirovinski sustav koji je ovako jako opterećen. Budimo skroz otvoreni, pa da se mirovine isplaćuju jedino, isključivo na temelju doprinosa, ne bi niko dobio ovu mirovinu koliko ima sada. Dakle, već godinama doplaćujemo dio za mirovine iz poreznih prihoda. I tu se apsolutno ništa neće dogoditi, dapače, niko se ne mora osjećati ugroženim, da će biti manje na kraju uplata u mirovinski sustav, neće. Bit će apsolutno isto kao što bi bilo da plaćaju sami, jedino u ovom dijelu ljudi podsjećamo da bismo povećali plaće onima koji imaju manja primanja, mi drugog prostora nemamo. Dakle, nemate na koji drugi način, osim ako poslodavci ne dignu plaće. Dakle, to je najbolji način. Poslodavci dignu plaće, onda je to najbolje. A ovo je način kako da mi svojim mehanizmima kao država, kroz prijedlog vlade i odluku sabora, omogućimo ljudima da imaju veće plaće.